Kao što znate, većina vas, ja sam došao kao zamjena danas. Trebao je propovijedati brat Miroslav Židara, ali pastor naš je tražio da ga se zamijeni. Navodno da brat treba ići na neku operaciju, pa ćemo se moliti za njega. Podsjećam vas. A evo, sad se morate strpjeti da budete sa mnom, da me slušate. I nadam se da ćemo imati jedno dobro proučavanje. U stvari, ovo je jedno proučavanje u jednom nizu. Ali da li ću imati priliku da krenem na drugu temu, odnosno na istu temu, ali na drugi dio, treći dio, to ne znam. Uglavnom, mi krećemo danas sa tematikom koja se nalazi u Hebrejima, poslanici u 11. poglavlju. Dakle, ovdje ćemo čitati samo dva retka i to ja bih samo neke dijelove toga teksta, dijelove koji se meni čine bitnim za ovo naše razmišljanje, a to su u 8. retku. Vjerom posluša Abraham kad bi pozvan. Ja sad stavljam tri točke i prelazim na 11. redak. Vjerom i sama Sara primi moć da zatrudni unatoč podmakloj dobi, jer je vjerovala da je vjeran onaj koji je obećao. Ja čitam iz prijevoda Šarićevoga, ali bez obzira koji prijevod imate, tema je ista. Naime, ono što mnogi od nas zaboravljaju, iako znaju to vrlo dobro, ali kažem zaboravljamo, to je da u Božjoj riječi, pritom ne mislim sada na Bibliju samo pa velikim slovom da pišem riječ, onda mislim uvijek na Bibliju kad tako kažemo. Ne mislim samo na Sveto pismo, nego svaka Božja riječ koja izlazi iz njegovih usta, koja dolazi k nama, koja je dolazila u prošlosti, od početka od stvaranja, ima u sebi silu. Samo da vas podsjetim, ako se sjećate onog teksta gdje u poslanici Judinoj govori o susretu Sotone i Krista oko Mojsijevog tijela, kad su se sukobili. Što Bog, Isus Krist, naš gospodin, kaže Sotoni? Gospodin da te ukori. Je li tako? Ovisno o prijevodima, ovaj glagol je različit, nije uvijek isti. Ali to je misao. Zašto Bog nije rekao skloni se i neka te više nema? Zašto? Zato jer u Božjoj riječi, svakoj riječi postoji sila. Ajde da otvorimo u tu svrhu psalam 33. I onda ćemo shvatiti neke stvari, a ja želim da to bude baza za naše daljnje razmišljanje. Dakle, 33. poglavlje, odnosno 33. psalam, 6. redak kaže ovako: Gospodnjom riječju su stvorena nebesa i sva njihova vojska dahom usta njegovih. I 9. jer on reče i to postade, on zapovjedi i to nastade. Dakle, kad god je Isus izgovarao dok je bio na ovoj zemlji neku riječ, ona je uvijek sadržavala silu u sebi. Mi nećemo sada to raširiti, tu ideju, pa je
dokazivati kako je to Isus radio. Dovoljno je da shvatimo ovo, da kad god Bog nešto kaže, tu riječ uvijek prati sila. Mi toga vrlo često nismo svjesni. Pa onda koristimo Božje riječi onako iz običaja, što nije u redu. Sjetimo se primjera različitih, a potražit ćemo posebnu pouku iz Abrahamovog života. Ellen White kaže ovako na jednom mjestu u knjizi Vjera kojom živim: u naše vrijeme potrebna je Abrahamova vjera. Zašto nam je to potrebno? Zašto? Evo kaže dalje, da rasprši tamu koja se spušta oko nas, zamračujući predivno svjetlo Božje ljubavi i umanjujući duhovni rast. Naša bi vjera trebala biti plodonosna, jer je vjera bez djela mrtva. Kako vam je poznato, Bog je pozvao Abrahama iz Ura Kaldejskog, jednog vrlo razvijenog grada u Mezopotamiji, u tom plodnom polumjesecu, kako to arheolozi kažu. Ja ovih dana upravo čitam neke tekstove iz arheologije i opet sam se morao podsjetiti kako je visoka bila kultura onog vremena. I ovaj članak koji imamo u našem biltenu još jednom pokazuje kako su kulture, dakle ljudi onog vremena, bili mnogo, mnogo, da kažemo, znanstvenije potkovani nego mi. Istina, oni nisu znali što je atom i što su elektroni, protoni i tako dalje, i mnogo što drugo nisu znali, ali njihova kultura, njihovo znanje je bilo zapanjujuće za nas danas. Bog poziva dakle Abrahama da izađe i on izlazi. I sada u 12. poglavlju prve knjige Mojsijeve ili Postanka, sad vas molim, mi ćemo se tu zadržavati oko tog 12. pa sve tamo do 18. poglavlja. Pogledajmo što se to dogodilo. Jednog dana, to je od prvog retka, reče Gospodin Abrahamu: idi iz svoje zemlje i od svojega roda i doma svojega oca u zemlju koju ću ti pokazati. Ja stajem pa dodajem, nije mu rekao u koju zemlju, nego u zemlju koju ću ti pokazati. I čitam dalje: jer učinit ću te velikim narodom i blagoslovit ću te, proslavit ću tvoje ime, ti ćeš proširiti blagoslov. Blagoslovit ću one koji tebe blagosilju, prokleću one koji tebe proklinju, u tebi će biti blagoslovljena sva plemena na zemlji. Mi to pročitamo i kad smo to čitali nismo mnogo obraćali pažnju na to. U redu, zvao ga je i to je bilo sve. Međutim, kad analizirate što je u stvari Bog rekao, onda ćete shvatiti nešto vrlo neobično. Šalje ga u zemlju koju će mu pokazati, tamo ga želi blagosloviti i umnožiti i kroz njega, dakle kroz Abrahama, želi cijeli svijet blagosloviti. Sva plemena na zemlji, tako piše. Abraham je to dobro čuo. Mi ne znamo koliko je imao godina kad je Bog njemu to rekao. Da li je imao 50, 60 ili 70, ili 72, 3, nemamo pojma. Nigdje to ne piše. Uostalom, Ur je udaljen 960 km od Harana u koji je Abraham otišao sa svojim ocem i sa svojim braćom. I sad se on nalazi gore na sjeveru 940 km
I pita se logično, što bih i ja uradio i vi svako, je li je to zemlja u kojoj ja trebam biti? Bog šuti. Bog ništa ne kaže. I prolaze godine, ovisno o tome kad je došao u Haran. Koliko je godina tada imao? Ali u sedmom retku mi čitamo nešto interesantno. Tada se Gospodin ukaza Abrahamu i reče: potomcima tvojim daću ovu zemlju. A prije toga čitamo, ja sam preskočio te retke namjerno, da je Abraham došao konačno u obećanu zemlju, u Palestinu. I ako pogledate koliko je on godina imao tada, četvrti redak lijepo kaže da je njemu bilo 75 godina. U Djelima apostolskim u sedmom poglavlju, što nećemo čitati, ja samo vam hoću reći kao podatak, kao tekst, da je Abraham dakle došao iz Ura u Haran, tu je ostao do smrti svog oca, da bi onda na Božji nalog krenuo u Palestinu. Koliko imao godina? Što smo rekli? 75. Koliko imala njegova žena? 10 godina manje. 65. Kao Alenka i ja. Istina ne. Prošli smo malo te godine. Gledajte. Bog je dakle učinio nešto što je bilo vrlo neobično. Kaže, evo, ja ću ti sada dati potomstvu tvojemu ovu zemlju. I Abraham misli, a gdje je potomak? Biblija kaže da je Abraham povjerovao Bogu i sad je počeo prolaziti kroz Palestinu. To je dolje na jug, pa onda se vraća natrag u sredinu Palestine, pa opet dolje i tako hoda okolo. Svuda podiže žrtvenike, svuda slavi Boga, on je misionar. Misionar koji će pomoći da ti ljudi shvate da postoji živi Bog. Ali to nije naša tema. U 15. poglavlju čitamo od prvog retka nešto neobično. Što se dogodilo u međuvremenu, to je 13. to je 14. poglavlje, mi se nećemo oko toga zadržavati, ali s obzirom da je Abraham počeo se pitati, dobro, gdje je sada taj moj potomak, jer ja trebam imati potomstvo, a ja nemam ni sina, a još manje unuka, kako sa to? Poslije tih događaja čitamo, dođe riječ Gospodnja Abrahamu u jednom viđenju. Ne boj se, Abrame, ja sam tvoj štit. Tvoja plaća biti vrlo velika. A šta to sad Abraham mu odgovara? Zamislite vi taj njihov razgovor. Drugi redak. Ah, Gospode Bože, što mi možeš dati kad moram živjeti bez djece? I onda će mi ovaj moj sluga biti nasljednik. Eto, kaže treći redak, nisi mi dao potomstva i onda će netko drugi biti moj baštinik, a ne moj potomak. A šta mu Bog kaže? Četvrti redak vrlo lijepo govori. Odmah riječ Gospodnja dođe ovako. Neće taj biti tvoj baštinik, nego onaj koji će izaći od tebe bit će tvoj baštinik. Ja namjerno naglašavam ove riječi, svaku riječ, zato jer je to bitno. Mi gledamo Abrahama koji dobiva obećanje, evo to će biti tvoja zemlja, tvoje potomstvo će to zauzeti, cijeli svijet će biti obasjan tim tvojim potomstvom. Onda mu kaže, evo to će biti zemlja tvoja. Tvoja zemlja. A on nema potomka. I onda misli, evo sad ću ja dobiti nekakvog potomka, koji će biti u stvari moj sluga. To nije moj potomak. A Bog mu kaže, ne, tvoj potomak će to biti. I onda mu Boga izvede,
pokaže mu na nebo i kaže prebroji zvijezde, ako ih možeš prebrojiti, i onda nastavi. Toliko će biti tvojega potomstva. I šesti redak je ključan. Abraham povjerova Bogu i on mu to primi u zaslugu. U stvari kaže u pravednost. Povjerovao je. Nema potomka, ali on vjeruje da će ga biti. I sad prolaze godine. Bog se ne javlja. Prolazi jedna, dvije, pet, osam, deset, 11 godina. Ja zamišljam, kad sam to proučavao, uvijek sam to ovako pokušao sebi predstaviti kako je to izgledalo. Kroz tih 11 godina Sara i Abraham često govore, vjerojatno navečer kod možda logorske vatre ili bez vatre dok su zvijezde gore bile, gledaju te zvijezde, Bog je rekao, bit će ih toliko. A oni kažu, a dobro, gdje je taj potomak? I nakon 11 godina Sara skuje plan. Znaš šta, Abrahame? Ja vidim da to neće ići kako smo mi mislili. Ja nemam potomka, postajem sve starija. Koliko smo rekli da je imala kad su došli u Palestinu? I 11? 76 godina. Sa 76 godina nije bilo šanse da bi imala djecu. Abraham ima 86. I vi znate tu priču. Ona daje svoju robinju Abrahamu. I rađa se Izmael ili Išmael. Interesantno je što Ellen White kaže o tom događaju. Da su Abraham i Sara pouzdanom vjerom čekali na ispunjenje obećanja da će imati sina, mnogo jada bi bilo izbjegnuto. Kad ja to čitam, ja razmišljam o sebi. Razmišljam i o vama. Gledajte, mi se kad nađemo u nekim situacijama, znamo šta Bog kaže. Mi nismo neznalice u Božjim obećanjima, da se razumijemo. Mi znamo šta je Bog obećao. I mi ta obećanja uzimamo za sebe, sa punim pravom. Međutim, dolazi situacija i trebaš nešto riješiti i ne znaš šta sada da uradiš. Da vjeruješ tom obećanju? Godina prolazi? Dvije? Evo ja ću uzeti jedno obećanje. Što je ono Isus rekao na kraju evanđelja po Mateju zapisano? I evo, šta je dalje? Ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Je li to obećanje? Bog je dakle obratio se meni, obratio se tebi i rekao je to obećanje. Je, ali ja sam sada u krizi nekoj. Vi, djevojke, vi, mladići, vi imate pred sobom dosta problema. Ja nikad neću zaboraviti jednu djevojku, danas je to već žena u godinama, u Švicarskoj. Ja sam tamo išao na nekakvo zasjedanje, više se ne sjećam šta je to bilo, u Erklimat, tu je naš dom i taj dom za starije i nemoćne, ali tu su se održavale i sjednice razno razne, divizije naše i generalne konferencije. I
Nekoliko naših djevojaka iz Jugoslavije, tada u ono doba, radile su u tom domu. Jedna od njih je bila tako negdje 25-26 godina je mogla imati. I kad su zasjedinja završila, ona je radila u kuhinji, ona je povukla mene u stranu, jer ja sam bio jedini iz Jugoslavije, tamo ovo su drugi, sve bili za nju stranci, i sad ona razgovara sa mnom i žali se. Ona u stvari otvorila svoje srce i kaže, gledaj, meni godine idu, a nitko živ od mladića za mene ne mari. Ja je gledam, šta da joj kažeš? Šta da joj kažeš? Tako ona priča, ja s njom razgovaram i kažem joj, čuj, sad sam skoro rekao njezino ime, ali bolje da ne znate. Kaže ona, pa ja ne znam, da li da čekam još? Ja kažem, gledaj, postoje dvije mogućnosti. I sad sam ja njoj objasnio da neke djevojke ostaju neudate. Ako to prihvate kao Božji plan, onda je to Božji plan. Druge čekaju i udaju se. Što ćeš sad ti uraditi, ja ne znam. Ali ja ti savjetujem da predaš cijelu situaciju Bogu u ruke i Bog će to izvesti. Ja nisam bio prorok, ništa nisam prorekao, ali ona je to prihvatila. I nije prošlo 3-4 godine, pazite, 3-4 godine, ona je bila blizu 30, kad je jedan Švicarac došao, naš brat, vjerni brat, koji je rekao, čuj, hoćeš li se udati za mene? Mi smo i dan danas u kontaktu. Ona zna nazvati telefonom. Jer ona nikad nije zaboravila onaj razgovor koji smo vodili. Gledajte, ja neću uzeti druge situacije, jer to bi nam sada uzelo puno vremena, ali hoću reći, dolaze trenuci u našem životu gdje se mi pitamo, mogu li ja sad stvarno vjerovati da će Bog izvesti stvar kako treba? Zato još jedan put čitam početak ovog citata i onda da nastavljam. Da su Abraham i Sara pouzdanom vjerom čekali na ispunjenje obećanja da će imati sina, mnogo bi jada bilo izbjegnuto. Vjerovali su da će biti onako kako je Bog obećao, ali, pazite uvijek taj nesretni ali, nisu mogli vjerovati da bi Sara u svojoj starosti mogla roditi sina. To nisu mogli vjerovati. I Sara je predložila plan pomoću kojega je mislila da bi se moglo ispuniti Božje obećanje. Naravno, Bog nije rekao da će baš ona roditi, jel tako bilo? U tome je objema nedostajala vjera i savršeno pouzdanje u Božju silu. Slušajući Saru, Abraham je propustio položiti ispit svoje vjere u Božju neograničenu silu i navukao na sebe i Saru mnogo jada. A Gospodnja je namjera bila da dokaže Abrahamovu čvrstu vjeru i oslanjenje na obećanja koja mu je dao. Dijete se rodilo, Išmael, i prolaze godine. I Abraham je uvjeren, to je potomak. Sara je pogotovo uvjerena da je to potomak. Ali pogledajte sada 17. redak. Ovo je 17. poglavlje, oprostite. 18. redak u 17. poglavlju. Kad Bog govori sada u ranijem tekstu, 15. redak, 16. i 17. Abraham kaže Bogu, o, da bi samo Išmael poživio pred tobom. A njemu Bog kaže u 19. ne, Sara, žena tvoja, rodit će sina, ti mu nadjeni ime Izak, s njim ću sklopiti vječni zavjet, što će vrijediti i za njegove potomke. Interesantno.
Abraham još uvijek misli da je to taj potomak, Išmael. Ali on nije bio. Iako mu Bog kaže imat ćeš sina za Saru, ja ću joj dati sina. Abraham misli i Išmael je to. I jel vidite kako Abraham u toj svojoj vjeri šepa? On vjeruje Bogu. Čitali smo da je Bog to njemu uzeo u pravednost, ali sada ovdje ovom prilikom Abraham ima 99 godina, a Sara 89 godina. Sad se ispunjenje obećanja izgledalo još nemogućije. Ono kao da, ma kakvi, nema šanse da se nešto tako dogodi. Ali je sada trebalo mnogo više vjere. I ja bih ovdje samo trenutak stao da vam nešto kažem, pogotovo mladima. Gledajte, princip, nebeski princip je, htjeli vi to ili ne, priznali to ili ne priznali. Ako u ovom, kao u ovom slučaju, imate malo vjere i šepate sa svojom vjerom, Bog će izvesti stvari da morate proći kroz teži problem da biste pokazali hoćete li vjerovati ili nećete vjerovati. Pa kad ni to ne uspjeva, kao kod Abrahama, onda ćete još morati ući u teži problem. Zamislite vi kad je Bog rekao Abrahamu, pošalji Izmaela, ne može biti više u tvom domu. Pa čujte, dijete je to bilo koje je raslo sa njim, koje je za njega bilo sve, za kojeg je vjerovao da će biti potomak taj obećani. I sad on mora njega poslati od kuće i stjerati praktički od kuće. Čitajte to. Pa to je grozno bilo. A je li moralo to biti tako? To je princip. I zato vam kažem, nije u pitanju samo vjera. Kad vi dođete u neku kušnju i niste položili ispit, to važi i za vas starije, nije samo za mlade, ali za mlade posebno. Niste položili, morat ćete ući u teži problem. I ako ga ne položite u još teži, i ne položite u još teži. Ako ga položite, onda dobro, ali se naravno može dogoditi da ga ne položite uopće i da propadnete. I ako pogledate svoj život unatrag, bez obzira imati 12 ili 22 godine, sasvim svejedno, ili 60, ista vam je priča. Hoćete li vjerovati ili nećete vjerovati? To je vaša stvar. Sad su Abraham i Sara naučili da ili će vjerovati ili ništa od svega neće biti. Sad su se apsolutno potpuno odlučili da će vjerovati Bogu, oslonili se na njegovu riječ. I zato se sada događa ono što smo čitali u Hebrejima poslanici u 11. poglavlju, ali ja ću to ponoviti jer imamo još jedan tekst uz to, a to je 11. poglavlje i što nam ovdje kaže taj 11. redak. Vjerom i sama Sara primi moć da zatrudni unatoč odmakloj dobi, jer je vjerovala da je vjeran onaj koji je obećao. Zato se i rodiše od jednoga i to gotovo mrtvoga, potomci mnogobrojni kao nebeske zvijezde i nebrojni kao pjesak na morskoj obali. Braćo i sestre, hoćemo li vjerovati ili ne? Sve ovisi o tome. Bog je rekao da će biti blagoslovljeni narodi kroz Abrahama. Bog je rekao da ću ti ovu zemlju. A Stjepan, mučenik Stjepan, u svojoj propovjedi kaže nije mu dao ni stope. Čekajte. Kako to?
to je druga tema. O tome možemo drugom prilikom razgovarati. U knjizi Božja zadivljujuća milost koju smo imali za jutarnja bogoslužija prošle godine, na 133. stranici piše ovako: Abrahamova bespogovorna poslušnost jedan je od najistaknutijih primjera vjere i oslanjanja na Boga koji se mogu naći u svetim zapisima. Upravo takva vjera i takvo povjerenje koje je pokazao Abraham potrebni su danas Božjim zvjesnicima. Koje pouke do sad možemo izvući iz svega ovoga? Prvo i prvo, Božja riječ ima silu. U njoj je sila. Ako je prihvatiš, ona može učiniti čuda u tvom životu. Vjeruj Bogu. Drugo, moramo naučiti da vjerujemo onome što Bog kaže, makar sve ostalo izgleda kontra. Sve pokazuje drugačije. Svi elementi pokazuju da to ne funkcionira i neće funkcionirati. Ali ako vjerujete, bit će tako. I treći dio, da tako kažemo, iz ovog dijela Abrahamovog života je: mi možemo steći Božju pravednost samo takvom vjerom. Ili da budem izravni, mi se možemo spasiti samo zahvaljujući takvoj vjeri. Ako je nemam, izgubljen sam. To je velika istina. Ja ne želim biti izgubljen. Ja ne želim da nitko od vas ne bude izgubljen. Ali, drage moje sestre i braćo, dragi moji mladići i djevojke, vjerujte Bogu. Uhvatite se za njegova obećanja. Pogledajmo što je on obećao u ovoj knjizi. I kažemo onda: Bože, ja te držim za riječ. Ako si obećao da ćeš biti sa mnom do svršetka, držim te za riječ. I molim te, pomozi mi da ostanem uz tebe bez obzira na cijenu. Bog će voditi tvoj život. Možda će to biti kao sa onom djevojkom iz Švicarske o kojoj sam pričao. Ili će to biti sa nekim drugima. Nisam iznosio druge primjere, a mogao bih iznositi. Bog drži svoju riječ. On je nikad neće pogaziti. Ovisi o nama, hoćemo li je prihvatiti ili ne. Vjerovati ili ne. Pa neka nam Bog pomogne da vjerujemo. Amen. Pomolimo se. Bože naš sveti i pravedni, hvala ti za ovaj primjer prave vjere. Hvala ti što je Abraham mogao do kraja izdržati u ovim kušnjama u kojima se našao zbog svog nepovjerenja u nekim trenucima. I hvala ti što si ti, Bože, toliko silan i moćan i pun ljubavi i strpljenja da čekaš i nas da svojom vjerom pokažemo da ti bespogovorno i bezuvjetno vjerujemo. Hvala ti za ovu nadu da ćemo jednog dana biti sa tobom, a u svakidašnjem životu pomozi nam da slijedimo tebe i vjerujemo tebi za sve ono što si rekao. Neka bude hvaljeno i slavljeno tvoje sveto ime zauvijek. Amen.